Hvala lijepo. Ja ću poštovati poslovnik gradskog vijeća i postavit ću kratko i konkretno pitanje. Htio bih reći da na području posebne državne skrbi nekim općinama se provodi program brige o starim i nemoćnim stanovnicima. Taj program podrazumijeva brigu o najstarijem stanovniku takve općine, a podrazumijeva zaposlenje određenog broja ljudi koji im pružaju pomoć u obavljanju svakodnevnih poslova. Dovoz toplog obroka, naručenih namirnica, lijekova i po potrebi odvoza ih liječnika. Na području grada Ogulina živi preko 1600 osoba starijih od 70 godina ili ukupno 11% stanovnika. To su osobe na rubnim područjima našeg grada u naseljima Desmerice, Zagorje, Drežnica, Jasenak, Potok, Hreljin, Brestovac, Vitunj, Dubrave itd. U Ogulinu djeluje i institucija Crvenog križa koja ima i mogućnosti da zajedno sa gradom podnese zahtjev prema Ministarstvu međugeneracijske solidarnosti branitelja da se dobiju konkretna i određena sredstva za takav program. Ja bih samo htio pitati gradonačelnika zašto mi nismo do sad poticali takav program i hoćemo li ga potaknuti u 2019. Hvala gospodinu vijećniku. Odgovor ćete dobiti na sljedećoj sjednici u pismenom obliku. Sljedeći